Live UA map iza mene znači da analiziramo ponovno situaciju na ukrajinskim frontovima. U studiju mi se pridružuje vojno-politički analitičar i profesor Zagrebačkog fakulteta političkih znanosti, gospodin Robert Barić. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Završili smo prošli tjedan razgovor na Bahmutu. Predlažem da onda i počnemo sada današnju analizu upravo promatranjem te situacije. Ja ću povećati i na karti situaciju kako bi vam možda olakšao komentiranje. Dakle, u jednom trenutku Rusi su tvrdili, odnosno Wagner je tvrdio da je u potpunosti preuzeo Bahmut. Sada to već malo drukčije zvuči. Što je realna situacija i što su konotacije uopće ovog pomicanja fronte od nekoliko kilometara, čini mi se? Pa za početak izgleda da je ipak točna ukrajinska tvrdnja da oni nisu potpuno istjerani iz samog grada i da se drže još u jugoistočnim predgrađima Bahmuta. Uh-huh. Što znači da bitka za grad uopće nije gotova, ali sam Bahmut sada je irelevantan. To je sada postala gomila ruševina čije zauzimanje neće donijeti ruskoj strani ništa. Važno je ono što se zadnja tri tjedna događa sjeverno i južno od Bahmuta, a to je to postepeno ukrajinsko napredovanje koje je sporije, jer ipak to i pokazuje da ruska obrana itekako može usporiti, ali ako sad idu prema Krasnoj Gori, uh-huh, ovdje na sjeveru, uh-huh, onda im se otvara mogućnost da krenu i prema Soledaru. Uh-huh. Na jugu isto tako mogu napredovati. Prema tome, Bahmut je ono u jednoj maloj udolini i oko njega je povišeni teren. I ako dovoljno napreduju da praktično sa tri strane dovode u Bahmut u polokruženje kao što je bio ono što su napredovali tokom veljače i početkom ožujka kad je zbilja bilo kritično za Ukrajince, onda će Rusi biti pred situacijom što da radimo. Pri tome Rusi nisu postigli ono što su očekivali. Zašto? Vidite, sad je jasno da su Ukrajinci rotirali snage, ali nisu dovodili ove nove postrojbe koje se spremaju, nego su rotirali recimo i bojnu i dvije i sastav brigada koje su se borile u samom gradu ili oko njega na kraći odmor i onda su ih vraćali nakon popune. Na taj način, s druge strane, Rusija je posebno sad kada je jasno da će se Wagner morat povući jer je njegov borbeni potencijal praktično istrošen potpuno u Bahmutu, to će morat popuniti ruske regularne snage. I neke američke procjene kažu da je odnos poginulih takav da su na jednog mrtvog ukrajinskog vojnika poginulo je pet ruskih. Bez obzira na veliku cijenu koju su Ukrajinci platili, to je još uvijek ono kako se kaže, znam da to zvuči strašno, ali je ono povoljni odnos što se tiče iscrpljivanja. Jer umjesto su Rusi sad iscrpili Ukrajinci, dogodilo se obratno. Nije bilo jednostavno ni za njih, za Ukrajinca. Drugim rečima, ovo područje centra Bahmuta je sada dakle ruševina u kojoj se nalaze Wagnerovci na nižoj nadmorskoj visini. Da li Wagnerovci izlaze zato što naprosto moraju izaći jer su pred urušavanjem ili je u pitanju politička konotacija i tko će ući umjesto njih s ruske strane i što te jedinice čeka? Ovako, Wagnerovci Prigožin mora povući svoje snage jer su zbilja već totalno iscrpljene. To je bila ta namjerna strategija korištenja Wagnerovaca umjesto regularnih ruskih postrojbi u Bahmutu, te će oni preuzeti žrtve. Ona je bila uspješna što se tiče smanjivanja broja žrtava ruskih regularnih postrojbi. Ali vi sada praktično morate najveći dio postrojbi poslati opet ove ruske regularne snage da tu zauzmu položaje. Možda će poslati još neke ove privatne skupine, ima njih još, ali ništa po veličini na razini Wagnera. I naravno, što sam prošli put rekao, Prigožin će preživjeti, mada će morat malo stišat retoriku, jer on je jedan dio kontrole ruskog vojnog aparata od strane Putina, podijeli pa vlada i onda sam ja veliki arbitar. Može li se dogoditi da i prije eventualno nekih protunapada, s obzirom na okolnosti kako ste ih oslikali, ruska vojska zaključi da nema smisla žrtvovati regularnu vojsku u takvim okolnostima? A čujte, pazite, da se pitalo ove ruske časnike profesionalne, oni baš ne bi radili cijelu niz stvari u Ukrajini. Nisu oni baš duraki kako se pokazuju Blentoni. I svjesni su svega, ali to je ta politička ona kontrola, političke odluke koje skidaju vojne odluke. I što je najgore, kad vi imate generale poput Gerasimova koji na kraju to provodi, to je taj glavni problem. Zbog toga ne očekujem, a posebno sad nakon Belogoroda, sad da je poslije jednog udarca, sad da priznamo osvojili smo Bahmut i sad se sutra povlačimo iz njega. Ne, bit će još žrtava dok se to nešto tako ne dogodi, dok ne dođe neki novi Surovihin, kaže dečki,
ajde, sad bi bilo dosta. Sad kad ste već spomenuli Bjelogorod, onda moram preskočiti odmah na tu temu i zamoliti vas da nam prokomentirate što se po vama događa, dakle, ili se događalo posljednjih dana. Riječ je, dakle, sjevero-istočnom području u odnosu na Harkiv, ruska regija Belgoroda, pogranična naselja i ruski partizani koji su navodno krenuli u pobunu protiv ruske države. A gledajte, prvo, da budemo malo realniji, neće to srušiti Putina, niti će se to proširiti druge dijelove Rusije. Ja bih to slikovito nazvao mali zeleni ljudi, ali sada u drugom smjeru. Moramo podsjetiti, gledatelji, ko su bili mali zeleni ljudi 2014. 2014. to su bile naoružane skupine na Krimu koje su počele infiltrirati se, zauzimati objekte. Rusija rekla, ne, mi to nismo uradili, to su dobrovoljci i tako dalje. Naravno, pazite, to vam se, tehnika se zove u obavještajnom žargonu vjerodostojno poricanje, plausibility. Kada kažete ne, mi to nismo uradili, to je neko drugi i tako dalje, posebno se koristi kod tajnih akcija kada želite potpuno ili barem neko vrijeme prikriti odakle dolaze izvori. I to sad radi ukrajinska strana. Vi imate sad dvije te formacije, dakle ruski dobrovoljački korpus i rusku legiju slobode. Koja narativ je to su oni radili sami, mi tu nemamo ništa. Ali čekajte malo, dobro se zna da je obje strane podupire Ukrajinska vojno-obavještajna služba i Ukrajinska vojska, mada se ne zna točan doseg potpore. E to je ono što se drži u magli, da možete vjerodostojno tvrditi ne, mi to nismo mi. Pri tome su to vrlo različite skupine. Mark Galeot, jedan od jako dobrih poznavatelja ruskog obavještajnog sustava, rekao otvoreno, ovo mislim baš danas, je, pogledajte, to je takav mišmaš od nacionalista, anarhista do liberala. Prva ova skupina, ruski dobrovoljački korpus, po svemu slučaju to su ruski nacionalisti. I to Rusija koristi u propagandi ono protiv njih. A ovaj drugi, to su ruski dobrovoljci koji se bore već duže vrijeme na ukrajinskoj strani. To je jedan upad koji formalno Ukrajina nije poduzela, ali vjerojatno je poduprela. To su sve procjene. Koje su posljedice? Koje su ciljevice? Sad dolazimo do tih ciljeva. Vidite, prvo, to sve treba posmatrati kao dio ukrajinskih oblikujućih operacija pred ovu ofenzivu koja će uslijediti kasnije nego što smo mislili. Jer pogledajte, od kraja prošle godine, prvo na okupiranim dijelovima Ukrajine, vi imate partizansku aktivnost jačanje. Imate cijeli napad na niz ovih kritične infrastrukture. Recimo sada je bilo početkom svibnja kod Džankoja opet na trafostanicu na Krimu u okolici Sevastopolja. Ali likvidiranje dakle kolaboratora, ali i pripadnika okupacijske ruske administracije. Ali to se isto događa još od travnja prošle godine i u ovim područjima uz rusko-ukrajinsku granicu. Posebno na sjeveru. Vi imate napade besposadnim letjelicama. Vi imate aktove sabotaže, izlijetanje vlakova sa željezničkih tračica. Vi imate sumnjive požariče kod samog Petrograda. Sad, naznake da je možda Ukrajinska obavještajna služba zbilja imala ruke u likvidiranju nekih ruskih vojnih blogera. Ali oni to neće priznati. Vidite, to je ono uvjerljivo poricanje. Prema tome, što ukrajinska strana tim želi postići? Prvo, pokazati Rusiji da je ranjiva. To je činjenica. Evo, u ruskim medijima se navodi da je za jačanje kontrole granice baš na području Belogoroda potrošeno negdje oko 124 milijuna dolara. Dakle, senzori, izgradnja objekata, patrole. Ali to je nedovoljno. To je ogromna granica. Dalje, tu je zatim činjenica širenja nemira i panike u ovim područjima, narušavanja Putinovog, ono, kako se kaže, imidža zaštitnika Rusije. I ono, sve te akcije i ovdje i na okupiranim dijelovima samo pred ruski vojni vrh stavljaju dilemu što da radimo. Da li da pojačamo zaštitu kontrole granice sjeverne, a odakle ćemo dobiti te ljude? Da li podvući s Ukrajine? Gdje da koncentriramo snage? Dakle, sve je to dio tih oblikujućih operacija koje bi trebale olakšati ukrajinski glavni udar kada dođe i to je to. Jer ovih oko 200-300 dobrovoljaca koji su vjerojatno potisnuti jako brzo što su zauzeli su jednu kontrolnu točku, malo napravili nereda, ali pazite, ruska vojska se obučava konstantno za protuterorističke operacije već više od desetljeća. Prema tome i naravno nada da će se to sad proširiti dalje na Rusiju, to ne vjerujem. Ruski režim je daleko od toga da dođe do te točke. O tom bi mogli jednim drugim put da objasnimo malo zašto je to. Prema tome, to je ono mali zeleni ljudi, ali u drugom smjeru. F-16. E, da. F-16, vidite. To je ta priča. Vidite,
Ja to povezujem sa činjenicom da mnogi žele da ovaj rat što prije završi. Imamo ta čudesna oružja Wunderwaffe, kako su Njemci rekli u Drugom svjetskom ratu, pa su inženjerijski tenkovi, pa su onda Patrioti, pa sad će biti F-16. Međutim, ajde da budemo sada realni. F-16 u ovom trenutku ima primarno značaj pog iskazivanja daljoj potpori Ukrajini, ekonomskoj i vojnoj, ove i iduće godine i pokazivanja jedinstva europskih zemalja koje su ipak sve to pokrenule. Meni se čini da je Washington na kraju popustio pred pritiskom da se nastavi sa time i to je u ovom trenutku simboličan korak. Zašto? Moramo pogledati prvo tu dvije stvari. Prva je što znači uvođenje jednog borbenog aviona, koji je to vremenski rok, i druga da će njegova uloga biti i poslije toga znatno ograničenija nego što mnogi misle zbog same prirode zračne komponente rata Ukrajine. Za ovo prvo nam je svima jasno, uvijek nije jednostavno novu tehnologiju uvesti, ali ovo drugo, rekli ste da ljudi vrlo često nisu svjesni toga što uključuje ta zračna komponenta rata u Ukrajini. Gledajte, pogledajmo sada ovu zadnju godinu i pol dana rata, uskoro što će biti. Na obje strane zapravo djelovanje borbenih zrakoplova i helikoptera je zapravo jako ograničeno. Vi nemate ono što su mnogi očekivali, da će ruska strana napraviti masovni udar po cjelokupnom zračnom obrambenom sistemu Ukrajine i onesposobiti ga u prvih nekoliko dana. To je jedna od najvećih strateških pogreški Rusije. Ali niti Ukrajinci baš ne mogu djelovati. A zašto? Zato što su obje strane uspjele napraviti integrirani višerazinski sustav protuzračne obrane, koji ometa i sprječava djelovanje i jedne i druge strane nad Ukrajinom. Rusa da neometano djeluju, daju potporu, ali Ukrajinaca da daju blisku zračnu potporu vlastnim snagama. O čemu se radi? Pogledajmo prvo ukrajinski sustav koji je prvo se zasnivao na S-300. Sada je tu došao Patriot kao nadopuna, a on će sve više preuzimati glavnu ulogu. Na srednjoj razini to je bio Buk, sad su NASAMS i Iris-T. I naravno, ono, bliska zračna obrana, to su bila je prvo Igla, sad je došao Stinger, Starstreak. To je jednostavno dovelo do toga da Rusi su, kad su u travnju prošle godine izgubili 40 letjelica, su jednostavno uveli novu taktiku, a to je djelovanje sa ruskog teritorija uz ukrajinsku granicu, dubine 100 do 300 km, kroz lansiranje krstarećih projektila, izvođenje zračnih ophodnji i sada zadnje ovih planirajućih bombi, a tek kada se pomakne ukrajinska PZ uz liniju obrane, mogu malo dati blisku zračnu potporu. Znači li to da će i sa F-16-icama u jednom trenutku kada ih budu sad ćemo doći do toga, Ukrajinci moći raditi samo isto to? Polako. I vidite, dok se dok Rusi ne uspiju onesposobiti kopnenu PZO, neće moći ništa uraditi. I zato sad vidite promjenu strategije napada krstarećim projektilima. Dakle, prvo je bilo do sad ovo teroriziranje kritične infrastrukture. Sada, od kraja travnja, početka svibnja, nova promjena. Napadaju se sad logistički objekti potrebni Ukrajincima za ofenzivu, recimo spremišta goriva, ali i PZO sustav. Prvo onoga početkom svibnja prvi napad Kinđalom na Patriota, a zatim 16. svibnja koji je bio koordinirani pažljiv napad gdje je korišteno, da vidimo, 6 kinđala, zatim 3 skandera, 9 ovih kalibara krstarećih projektila i ove izraelske iranske besposadne letjelice koji je zaustavljen. Dakle, jer Rusi znaju, dok ne srede ukrajinsku PZO, oni mogu samo se braniti. Rusija ima 300-400 borbenih aviona koja je razmještila u jednom polukružnom obrambenom pojasu iznad na graničnim područjima sa Ukrajinom, ali ne može ući. S druge strane, sad recimo otvoreno, i Rusi su napravili isto višeslojnu obranu PZO koja sprečava Ukrajince. Oni su od listopada prošle godine intenzivno pojačali efikasnost svoje PZO. To nije više ona prva faza rata, nepovezanost djelovanja PZO obrane, kopnenih postrojbi, zrakoplovnih postrojbi. I što je najvažnije, ojačali su i ovu blisku PZO i tako je prema zapadnim izvorima učinkovitost upotrebe recimo proturadarskih raketa HARM značajno pala. A što je najgore, ovo ukrajinski avioni ne mogu letjeti. Zašto? To su vam ove borbene zračne ophodnje u ruskom prostoru uz granicu. To su dakle MIG-ovi 31 i Su-27 i ovi AVAX-i
Berijev A-50. Ukrajinski izvori navode da su na taj način pomoć ovih RTS-7 raketa mogu na 170 km najduže obaranje jednog ukrajinskog aviona napravljeno. A jedan je ukrajinski lovac oboren na udaljenosti od 150 km kada je letio na visinama 15 do 20 metara. Dakle, vidite koja je to opasnost. Dakle, da biste vi mogli dati blisku zračnu potporu, vi morate napraviti nešto što se zove counter air operation. Dakle, onesposobljavanje protivničke zračne obrane, njene kopnene, ali i zračne komponente, što je jedna od najsloženijih vrsta zračnih operacija koju su Amerikanci uvježbali. Da vam sad aviona, za to treba što? Sad ću vam reći što to znači jedna takva operacija. To je borbena skupina od 60 do 80 borbenih letjelica različitih vrsta podupreta sa besposadnim letjelicama, sa topničkim djelovanjem projektilima sa zemlje. Vidite, ona počinje tako da vi morate prvo napraviti udar po zemaljskim elementima PZO sustava, dakle prvo radarske stanice, postaje i mjesta lansiranja protuzračnih projektila, a istovremeno probati onesposobiti AVAK zrakoplove koje lete u dubini teritorija. To nije jednostavno raditi, to se zovu SEAD ili DEAD misije. SEAD Suppression of Air Defense, Enemy Defense, znači onesposobljavanja, DEAD Destruction ili uništenje. To nije jednostavno raditi. Recimo, 82. godine kada je Izrael u dolini Beka napao i onesposobio 18 položaja sirijskih lansera protuzračnih raketa, svi to kažu fantastični uspjeh. Ono što mnoge studije navode da je idući dan 14 položaja već bilo operativno. Znači, vi to morate raditi kontinuirano, a ne samo jednim napadom. Kada to uspijete uraditi i barem onesposobite ovak zrak ili ih prisilite da se udalje, onda ide ono što se znali ofenzivne borbene zračne ophodnje u protivničkom zračnom prostoru. Amerikanci to zovu fighter sweep. Offensive fighter sweep. Šaljete svoje lovce sa ciljem da napadnu i unište protivničke lovce. I dok se sve to odvija, ide treća komponenta operacije, a to je napad na zračne baze, zapovjedna mjesta protivnika u dubini teritorija 100 do 300 km od granice. Da biste onesposobili njegovo zrakoplovstvo. Kao što vidite, to znači da Ukrajinci će morati djelovati ne samo na okupiranim područjima, nego na ovim rubnim područjima Rusije. To je izuzetno kompleksna i složena operacija za koju treba vremena. Ukrajinci će sad dobiti otprilike 50 F-16 sa zadnjim podacima. Kad će biti isporučene, ne zna se. Zadnja izjava je u roku nekoliko mjeseci. I sumnjam da će one biti operativno sposobne prije 25. možda čak i u 26. godini. To nisu 16-ice samo. Obuka pilota fantastično, 4 tjedna, 4 mjeseca, ali samo za iskusne pilote. Ali koliko će Ukrajinci moći povući pilota za držati zaborana djelovanja? Priprema baza. Vidite, F-16 mora djelovati sa čistih poletno-sletnih staza zbog usisnika zraka koji može uvući sve i svašta. Sovjetski, odnosno ruski lovci su dizajnirani tako da djeluju sa provizornih baza. Ukrajinci su disperzirali svoje lovce sada posvuda. Oni sad te baze moraju prilagoditi za 16-ice. Moraju obučiti ljude, zemaljsko osoblje. Prema tome, to ne znači da je to ipak samo čisto simboličan korak. F-16 će moći itekako se koristiti u nešto ograničenoj ulozi. Prvo, ali ne ono što ste rekli. Ne offensive air operations. Zaštita zračnog prostora zapadne Ukrajine. Napadi vođenim projektilima, sad koje će F-16 prilagođen da ih nosi, neće trebati one prilagode kao MiG-29 i HARM. I što je najvažnije, tu sad postoji šansa da se potpuno ruski brodovi otjeraju sa Crnog mora kroz kombinaciju upotrebe harpuna, Storm Shadowa sa 16-icom, to je isto kompleksna operacija, ali to će biti tek kada dođu najranije 25. i oni se ne mogu koristiti u predstojećoj ofenzivi, to sad jasno raskrstimo. Na samom kraju, kratko samo, ali ne smijemo to zaobići, što se događa u Bjelorusiji, što se događa sa Lukašenkom? A gledajte, što se događa u Bjelorusiji? Da, Lukašenka možda mu kuca biološki sat. Ali evo da budemo otvoreni, neće se dogoditi ništa. Vidite, nade su da ako padne Lukašenka, da će sada odjednom doći do velikih demokratskih promjena. Međutim, na žalost mnogih tih prognoza, vi imate jasnu sukcesiju, slijed sukcesije. U slučaju da je Lukašenko nesposobno obavlja dužnost, njegovo mjesto preuzima predsjedajući, odnosno predsjedajuća gornjeg doma Bjeloruskog parlamenta, to je Natalija Končanova, koja je, koja je Lukašenkova kadar.
Ona je pod sankcijama Europske unije, SAD-a i UN-a zbog gušenja, organiziranja gušenja bjeloruske opozicije. Drugo, kad Lukašenka ode, jednostavno, pazite, glavni zahtjev demonstracija 20. nije bio demokratizacija, bliže EU, NATO, nego dajte maknite ga već jednom i nam ga je dosta. To je vidio sad i Đukanović, dugogodišnja vladavina autokratskog tipa, pa čak ljudima je dosta. To je sada i Vučić polako svjestan toga. Dakle, maknite ga i to je to. U Bjelorusiji i dalje nema potpore za neku demokratizaciju, za približavanje Zapadu. Oni su zadovoljni ovim statusom, posebno ako ne moraju ulaziti u rat u Ukrajini. I treće, ovo će samo ubrzati proces integracije Bjelorusije i Rusije, koji je započeo 20. To je bila cijena za plaćanje potpore koje Putin je rekao Lukašenku. Dakle, zašto se Lukašenka od 99. odupirao? Pa zato što bi time on i njegov najuži krug bio izgubio značenje i onda bi Moskva mogla reći, čekaj, dosta nam je malo ovoga tvrdoglavca, ajde nađemo nekoga pogodnijega s kojim ćemo lakše surađivati, odnosno upravljati. Ta integracija na ekonomskom području bliži se kraju potpuno. Na sigurnosno obrambenom je uznapredovala. Ali sad Rusija počne integraciju na području zdravstva, obrazovanja, socijalnih službi, svega i to je neizbježno. I tu će, ako je Moskva pametna, neće pokušati gurnuti Ukrajinu, Bjelorusiju u rat, jer to ne žele. Bjelorusko stanovništvo je savršeno odgovara ovakav status. Bjeloruska opozicija je slomljena, a sad vidite sve veći jaz između opozicije u izbjeglištvu i unutar Bjelorusije, gdje otvoreno ovi u Bjelorusiji kažu, čekajte, šta stalno vičete, ono prokletstvo je sve živo, jeste vi, mi ipak moramo živjeti i organizirati stvari u Bjelorusiji. Prema tome, ono, odlazak Lukašenke neće promijeniti ništa. Profesore Bariću, hvala vam na današnjoj analizi. Hvala vam.